Vrlo visoka stopa cijepljenih građana u zemljama poput Izraela i Velike Britanije ostavlja im mogućnost razmišljanja o ukidanju restrikcija. izađite na balkone i pozdravite korona šampione. Ovo bi otprilike bila Krilatica koja je pratila Izrael cijelu prošlu 2021. godinu. Zašto je pratila? Zašto je pratio taj epitet pobjednika? Zato što su imali najodgovornije građane, zato što su imali najodgovorniju vladu. Zato što su u nekim počecima cijele priče organizirali i dovukli čak po višoj cijeni igle kako bi mogli zaštititi svoj narod. Čak su u jednom trenutku, kad su išli na četvrtu, VHO im je čak rekao usporite, ali oni su rekli ne, mi vjerujemo u znanost. Mi vjerujemo da nešto što nije napravilo ništa, ni prvi, ni drugi put, ni treći put, valjda će biti četvrti put, taj put. Izrael je po meni primjer cirkusa koji se događa. Primjer laži. Možemo vidjeti, evo, na primjer što faktograf govori. Faktograf je naravno govorio sve protiv onoga što su svi sa ove druge strane spektra govorili od kako je počelo ubadanje, a to je da to ubadanje ne da ne spriječava ništa, nego pravi puno veću štetu i u tom zdravstvenom smislu, a pogotovo ne moramo pričati o ovim svim drugim ekonomskim i tako dalje. Izrael je bio uvijek u ustima primjera, primjera nečeg dobrog. I sad će vjerojatno mnogi poletiti reći, pa evo, bili su odlični zato miću mjere. Danska miče mjere ima najviše slučajeva ikad. Izrael miče mjere i, navodno te potvrde, ima ne samo više slučajeva koji su vole, voljeli smjestiti na način, ali to je samo Omikron, nema težih, nema težih slučajeva. U Izraelu nikad veći broj težih slučajeva. Neću uopće govoriti dalje, ja vjerujem da je svima više ili manje jasno šta se to zapravo događa u tom kultnom Izraelu. Ljudi, hvala vam što ste pogledali ovu kratku epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep pozdrav!